kontraobaveštajna služba u to vrijeme nije bila za podcijenit. I to je ono na čemu je i predsjednik Tuđman snažno zagovarao i apostrofirao i o čemu trebamo voditi računa. Ja u svom vremenu i tadašnjem dobu i godinama koje sam imao, sam te stvari na svoj način gledao onako snažno, domoljubno, ja sam znao gdje mi je mjesto, ne računajući da su me ipak jako pratili i da ću biti tamo zatvoren i da ću jedva živu glavu izvući, a to je jedna epizoda o kojoj ja pripremam doista jednu pisanu riječ. Odlično. A nikada o tome nisam pričao, samo iz jednog razloga. Nisam pričao zato što je svo vrijeme u istoj toj vojsci bio aktivan i danas je umirovljeni pukovnik srpske vojske, čovjek koji mi je zapravo život spasio i nisam želio njega ugrozit, a on je bio taj koji me je upozorio da moram nešto učiniti i pobjeći iz zatvora gdje sam bio zatočen 28 dana u vrlo teškom stanju, gdje sam dobio puno udaraca batina, gdje su mi i dio zubi izbili, gdje sam bio u vrlo teškom stanju jer nisam 7 dana, 6 punih dana jeo niti pio, što je bio puno veći problem. Imao sam polomljena rebra, nisam imao frakturu lubanje, ali sam imao razbijenu glavu i tako dalje, tako dalje. Što se sve u tim vremenima moglo, znači, očekivati. To samo da gledatelji shvate kontekst, to se dogodilo u srpnju, nakon što ste vi već zapravo pokušali prijeći na hrvatsku stranu, odnosno prešli na hrvatsku stranu, ali vas je Zagreb vratio. Vratio me je pukovnik Mesić koji je Ivan, mislim da je umro sad prije nekoliko mjeseci u Sloveniji, koji je bio zamjenik generalu Špegelju. Kod kojeg sam bio da na razgovoru. Ja nakon toga razgovora se vratim u moje selo Laze, gdje sam već sa ljudima tamo na nogometnom igralištu trenirao, pripremao njih i tako dalje, jer sam dosta oružja donio. Gdje mi otac kaže, ne vraćaj se nigdje, ostani tu s nama. Logično. Nemoj se javljati niti u Zagreb, a pogotovo tamo. Međutim, vam kažem, tata, general je rekao da ja tamo moram se vratiti, da je hrvatska strana potpisala sa JNA da svi koji požele izići dragovoljno iz aktivnog sastava bivše vojske će u roku 24 sata to i moći napraviti. I naravno, kad sam se vratio, tamo su me čekali, oni su otprilike znali i gdje sam bio i s kim sam bio, skoro i šta sam pričao. To je bio Tuškanac u ono vrijeme, na koji sam eto godinama poslije rata došao kao zapovjednik, najprije počasne bojne predsjednikove mornaričke na Brijunima, a kasnije i kao nositelj ustroja današnje počasne zaštitne bojne. Da je KOS djelovao, to znamo od 90. u najvišim strukturama, tako je nastala i afera Špegelj, jer je KOS se infiltrirao u najviše strukture, ali volio bi da se sad spomenemo, barem u natruhama, iako ćete eto, i literarno prenijeti to svoje iskustvo zarobljeništva, na sam bijeg. Dakle, Niš je jako, jako daleko. To je Južna Srbija. Pa da. E, da. Mislim, kako sad odande uopće pobjeći, kako, ne moramo spominjati nikog imena, dovoditi neke ljude u neugodan položaj ako žive s one strane, ali čisto onako načelno, kako čovjek uspije se izvući iz bezizlazne situacije? Jeste li vi tad gledali tu situaciju kao bezizlaznu? Pa nisam. Ja ni u ratu nisam ni jednu situaciju gledao kao bezizlaznu, iako u nekom trenutku dođeš do spoznaje da bi možda to mogao biti kraj. U ovoj situaciji, nakon upozorenja koje sam dobio, ja sam
tada sa Vlado Stražara koji me je čuvao u jednom objektu vojne policije na aerodromu Pantale u Nišu. Prešao sam preko zida sela Medoševac. Hvala Bogu, znao sam gdje vojska bježi kada je išla u grad. I bez zapravo obuće sam preko neke vojne ekonomije gdje su svinje uzgajali i blata i ono što je iza ekonomije gdje su svinje ostaje u takvom stanju. Čak sam noge izrezao na neke konzerve, neko staklo, jer sam prešao preko dijela romske mahale i nekog smetlišta, a ciljao sam na pola pet, i to sve bez sata, nego sam si tako brojio vrijeme. Na autobus čovjeka s kojim sam dva puta putovao, a to je linija Skopje do Oboje. I to je bila privatna linija u ono vrijeme. Čovjek je radio vani i nekih nekoliko autobusa kupio, s njim sam putovao do svog bivšeg klasića. On me je, da sad izbjegnem detalje, on me je pokupio iako su uzbune svirale, iako su me kampanjole i pinzgauveri vojne policije i očito dežurne službi tražile, a ja sam u dijelu stare Niške tvrđave se skrio i čekao i prepoznavao autobus kojeg sam očekivao, koji se i pojavio, i gdje me je u prtljažniku autobusa pokrio nekim vrećama, torbama, čovjek kojega sam u jednom samo nakon svega toga, nakon Domovinskog rata, svaka čuo. Čast. Ovoga, i danas je živ. Svaka čast. U ozbiljnim godinama. I on me je izvezao iz Niša, s tim da je autobus zaustavljen na izlazu iz grada kod takozvanog onog kazamata Niškog zatvora. Tamo je bio veliki zatvor, kao naša Lepoglava, recimo. I kontrolirali su gore putnike. Međutim, ja sam bio dole u prtljažniku. Ja sam brzo i zaspao, bio sam u vrlo lošem stanju. Nakon nekog vremena na autocesti već je to svanulo. Onako sam se ozebao na kraju krajeva i prenuo iz sna. I on je rekao, uđi unutra. Ja sam legao na zadnje sjedalo, tako sam i zaspao. Putnici su bili, pretpostavljam, u nevjerici. Putnici su to pogledali, niko tu ništa nije reagirao, a ja se toga ni ne sjećam. Vjerujem, da. Ja sam bio u vrlo, vrlo teškom stanju. Gdje ste se oporavljali? Pretpostavljam da ste hospitalizirani. Vrlo kratko. Tri dana kod kuće u Novoj Gradiški kod tadašnjeg predsjednika općine, prvog gradonačelnika, što bi danas rekli, Zdravka Sokića, i tadašnjeg šefa ureda za obranu, danas pokojnog, gospodina Kovačevića, koji su me službenim autom grada Nove Gradiške vratili na isti taj Tuškanac, gdje više nije bilo niti Martina Špegelja, niti pukovnika Ivana Mesića. Tako je, jer je zapovjedništvo, odnosno njegovu dužnost preuzeo Imra Agotić. I bio je tamo Lošo i još Ovčariček, Ivan Grbavac Kobra, koji je bio prvi zapovjednik zaštitnog bataljuna ovoga vojne policije i temelja vojne policije uopće u Domovinskom ratu. I čovjek koji me je vidio kad sam došao na Tuškanac i rekao, šta radiš ti, jel te nisu ovi ubili, jesi preživio? Jer zadnji put kad sam došao sam sa beretkom padobranske brigade iz Niša, samo sam stavio hrvatsku šahovnicu. A sad sam došao u civilu i vidio je da nisam dobro, i da neko vrijeme sam se odmorio, oporavio, dobio zadaću otići u Kumrovec, bivšu političku školu, je li? Povratak otpisanog. Povratak otpisanog, i tamo smo sa kolegama iz sustava Legije stranaca, Zulu, moj brat,
tu je bio Miljenko Filipović, pokojni Slave, Tot, Ilija, kasnije su došli Zvonimir Skender i tako dalje. Rosso. Ali tu ali svi legionari i vi, to mi je ono zanimljivo. Pa nije bilo lako.